Poštovani gradonačelniče, kolegice i kolege vijećnici, dotaknut ću se i ja žičare nešto malo kasnije. Prije svega, gradonačelnik je u svom izlaganju dvoje, zato nam je potrebna medija grupa. Zato, gradonačelniče, nemojte više primati gospodina Petra Tira, jer on nije prijateljski nastrojen ni prema vama, ni prema gradskoj upravi, ni prema građanima grada Dubrovnika. Gospodin Petar Tir je predvodeći medija grupu uzeo velike novce građana grada Dubrovnika. I to otvoreno kažem i to je jasno, jer nije on objasnio gdje su pošli oni novci na Cipar. Što se tiče žičare, puno toga ste rekli ispravno i vi, gradonačelniče, puno toga je rekao ispravno i gospodin Perovića. Međutim, čini mi se da se ovdje stalno izvrće teza i da nitko ne govori što je osnovni problem žičara. Zašto mi ne možemo naplatiti novce? Ne možemo naplatiti novce jer možda dobrim pokušajem, možda dobrom idejom se krenulo u krivom smjeru. U onom trenutku, u onoj sekundi kada je donesen zakon o koncesijama na žičaru, stvar je blokirana. I tada se već znalo da pitanje koncesije na žičaru neće biti lako rješivo. Zato što nad koncesijom na žičaru ima još jedan zakon, krovni zakon, zakon o koncesijama. I sada dolaze u koliziju ova dva zakona. A reći ću vam i to, jer su mi to rekli u Ministarstvu financija, znate ko je bio protiv ovoga zakona? Gospodin Igor Rađenović iz Ministarstva financija, koji je bio zamjenik ministra financija u kvoti SDP-a. I on je konstantno upozoravao i ministra Hajdaša Dončića, tadašnjega, i njegovu administraciju da će se donošenjem zakona o koncesijama na žičare, da će se jednostavno zavezati ruke i noge onome ko treba naplatiti. Jer postavlja se pravo pitanje. Ako je Excel za nekretnine vlasnik Donje Postaje, vlasnik zemljišta, a jest. Ako je vlasnik svakog onog stuba i zemljišta pripadajućeg, a jest. Ako je vlasnik onog Gornje Postaje, a jest. Što smo mi to dali u koncesiju? Kad dajete u koncesiju, dajete određeno dobro, dajete određenu zemlju. Možemo sad reći, dali smo zrak, dali smo pogled. Međutim, to po zakonu, generalnom zakonu o koncesijama je problematična priča i ne prolazi. Zato je trebalo samo ovaj zakon drugačije nazvati i danas bi grad Dubrovnik mogao to naplatiti. I ne kažem ja, gradonačelniče, da ste vi krivi zbog toga što mi nismo naplatili ovu koncesiju. Uistinu se radi o lošem zakonu, zakonu znamo mi koja vlada ga i kako dovela, bez obzira što je članovi te iste vlade su se suprotstavljali, ali evo nisu ih slušali. Međutim, to vam je prava istina. I ovdje imamo veliki problem. I vi ste rekli 7. srpnja. Ja pozivam gradonačelniče da već sutra pođemo, jer u ovom trenutku ako Excel za nekretnine komplicira. Ministarstvo nam je dalo jasna uputstva što trebamo napraviti. Međutim, svjedoci smo da smo i na samim sastancima sa Excelzom nekretnine dolazili do, ne znam, takvog jednog čudnog pristupa od strane Excelze nekretnine. Ja predlažem da svi sutra pođu. I preksutra. I svaki dan. I da im ne damo raditi jer koriste dobra grada Dubrovnika. Ja ću prvi gradonačelnik ići s vama. I tamo ću stati cijeli dan ako treba. I blokirajmo ih i natjerajmo ih da plaćaju nešto grada Dubrovnika. Jer i oni su koristili dobra grada Dubrovnika i oni su koristili vašu odluku kad ste im dozvolili da radu Hotel Kompas tijekom ljetne sezone. Očito kad im nešto treba, onda im grad valja, međutim sad grad ne valja. Grad zaslužuje svoj prihod i slažem se, ovo nije samo političko pitanje, ovo je pitanje punjenje proračuna grada Dubrovnika, ovo je pitanje da netko zloupotrebljava sve ono
što ima lijepo u ovom gradu i slažem se s vama, treba dati sve od sebe i treba u potpunosti blokirati zajednički, svih 25 nas ovdje, dignit glas konačno i reći, gospoda ne može više, dosta je. I to treba napraviti gospodinu Tiru i njemu je više dosta. Niste, gospodine Tir, dobrodošli u ovaj grad, uzeli ste novce, oštetili se grad, oštetili se i pravite se sad ludi. Ono što se danas ovdje nije spomenulo, a mislim da nismo već to dugo vremena spomenuli, a postoji jedan zahtjev Atlantske plovidbe, to znate, postoji zahtjev Atlantske plovidbe za nadoknadu štete, a prema ugovoru koji su potpisali s gradom Dubrovnikom, a odnosi se na izradu je li UPU-a ili društvog akvatorija. Jelena mi potvrđuje. Naime, prema tom ugovoru Atlantska plovidba je tad financirala UPU Gruškog akvatorija, a u slučaju, ugovoru stoji, u slučaju da ne dobije koncesiju za Gruški akvatorij, da je grad Dubrovnik u obvezi vratiti ili isplatiti nekih 2 miliona kuna, ako se ne varam. To je isto jedan od predmeta gdje ćemo mi u ovom gradskom vijeću morati donijeti odluku. Ili ćemo ljudima vratiti te novce, to je naša tvrtka, mislim, tvrtka pod okriljem grada, poslije u gradu i tako dalje, puno puta je pomagala gradu kad je trebalo, ili ćemo ići u sudske sporove koje ćemo sigurno izgubiti obzirom da je ugovor jasan, ne dvosmislen. Dakle, i o tome treba razmišljati. Ja se slažem i gradonačelnik je čak jednom rekao da je nezgodno davati novce iz gradskog proračuna, međutim, vi morate znati da se netko u ime grada obvezao i da ta obveza ne smije prerast u sudski spor koji će sa 2 narast na 5 miliona kuna. A što se tiče INE, sa tim ću završiti, gradonačelnik je rekao kako je to veliki spor i ko je prodao i kako je prodao i kako je sad sve to u jeku. Ja bih rekao, gradonačelniče, ima jedna poveznica INA, pa ona mala crtica, pa ide Linić, pa još jedna mala crtica, pa imamo onda Vijan. Hvala lijepo.